Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u novu epizodu Nacionalnih manjina. Ovoga puta predstavljamo vam njemačku zajednicu u Zagrebačkoj županiji. Nešto više o njoj reče nam naš današnji gost, gospodin Goran Beus Richembergh. Gospodin Richembergh, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i gledateljima. Evo, nedavno ste izdali i ovu knjigu koju imamo pred, koju naši gledatelji mogu evo i proučiti i pogledati. To je zapravo Istaknuti Njemci i njihovi potomci u hrvatskim krajevima. Kako ste se odlučili na taj evo sveobuhvatan projekt, vrlo zahtjevan? To je biografija skoro 2000 ljudi. Pa ja se bavim istraživanjem njemačke nacionalne manjine u Hrvatskoj više od 30 godina i aktivist sam već 33 godine. Jedan od osnivača njene najveće organizacije njemačke zajednice koja je do 1997. imala sjedište u Zagrebu, a kasnije smo ga prebacili u Osijek. I jedan sam od pokretača svjetskog fenomena, to je Međunarodni simpozij Njemci i Austrijanci u Hrvatskom kulturnom krugu. Prvi je održan dalekoga rujna 1993. godine. Prije praktički desetak dana održan je 30. simpozij. Po tome je to čudo u svijetu, jer ne postoji nigdje na svijetu ni jedna nacionalna manjina koja organizira jedan međunarodni znanstveni skup koji traje puna 30 godina. Dakle, već i sudjelujući, moderirajući taj znanstveni simpozij, jer se nekoliko prvih održalo u Zagrebu, a kasnije se nastavilo u Osijeku, počeo sam proučavati, prikupljati građu, bilježiti, pratiti što rade drugi kolege, istraživači, sabirati na jednome mjestu što je moguće više podataka. Rekli bismo krhotina našeg identiteta, jer zbog 45-godišnjeg diskontinuiteta u samom organiziranju, a onda i u proučavanju baštine nacionalne manjine u Hrvatskoj, imamo jedan ogroman diskontinuitet i dakle u sagledavanju ukupnog doprinosa njemačke zajednice hrvatskoj povijesti. Dakle, sve to radeći, već sam napisao dvije velike monografije. Jedna se bavi općom povijesti njemačke nacionalne manjine u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. Druga, koja je izašla prošle godine, bavi se posebno Njemcima u Zagrebu i okolici kroz protekla stoljeća, radi se 800 godina. I ova treća knjiga zapravo je na neki način treći dio trilogije. To je vrlo sveobuhvatan biografski leksikon koji ima 1780 biografskih jedinica, ali u njima se govori, kao što sami kažete, preko 2000 ljudi, preko 2000 biografija je u ovoj knjizi. Spominje se usto još 2500 drugih ljudi. Ovo je jedinstven i prvi slučaj biografske leksikografije što se tiče nacionalnih manjina u Hrvatskoj. Do sada kolege Slovenci imaju neka biografska izdanja koja se tiču umjetnika i sportaša. Zatim postoje neka biografska leksikografska dijela koja se tiču Bošnjaka, Bugara. Postoji online židovski biografski leksikon, ali ovo je prva tiskana, velika, sveobuhvatna knjiga koja zapravo priča priču o mnogim zaboravljenim, marginaliziranim, potisnutim ljudima koji su bili važni u hrvatskoj povijesti, koji su bili formativni u mnogim važnim razdobljima, koji su bili pioniri, pokretači, kreatori, inicijatori i bez kojih sadašnje hrvatsko društvo sigurno bi izgledalo mnogo drugačije. Koliko je bio zahtjevan rad na samoj knjizi? To je jedna od najzahtjevnijih formi, zato jer iziskuje ogroman rad. To obično rade timovi čitav niz godina, ili 5 ljudi 10 godina ili 10 ljudi 5 godina da biste dobili ovako jedno izdanje. Ali evo, ja ga radim sam već 30 godina. Zadnjih nekoliko godina smo to ubrzali jer smo htjeli da ova knjiga izađe u susret velikom rođendanu ne samo našega simpozija, nego i njemačke zajednice koju smo osnovali u prosincu 1992. godine u Zagrebu. I ponosan sam jer kao jedan od osnivača, rekao bih njen kum, mogu pokloniti ovu knjigu, dakle, svima onima koji su svih ovih 30 godina se trudili da njemačka nacionalna manjina reafirmira svoju društvenu poziciju, da pokupi krhotine svoga identiteta, da gradi nove identitetske odrednice, da uspostavi komunikaciju sa drugim njemačkim nacionalnim manjinama u Evropi, čiji smo sada aktivan dio. Isto tako da komuniciramo prema većinskom narodu sve ono što mislimo da je važno iz naše povijesti. Nažalost,
Hrvatska historiografija u mnogo čemu je kroatocentrična. Ona voli prešućivati manjinski doprinos. Nije samo tu riječ o Nijemcima, ali možda su Nijemci vrlo eklatantan primjer. Dakle, i tamo gdje naša historiografija, pa i leksikografija spominje one koji pripadaju njemačkom kulturnom krugu u Hrvatskoj, obično prešućuje njihovo porijeklo. Ja sam se, recimo, naivno nadao da ću moći za ovo izdanje barem jedno 40% biografskih jedinica preuzeti iz postojećih biografskih leksikona koji postoje u Hrvatskoj, jer suludo je naprosto pisati nove biografije ako postoje one koje su dobro napisane. Međutim, ne samo da naš leksikografski jezik ne trpi proširenu formu, dakle, cjelovite predikate, dugu rečenicu, objašnjenja, kauzalne veze, nego i prešućuje porijeklo, doseljavanje, djelovanje u etničkom krugu, odnos prema samom tom nijemstvu kao jednome od identiteta na kojima leži suvremeni hrvatski identitet. Zato je moralo se napraviti jako, jako mnogo da se i te preuzete biografske jedinice iz drugih leksikona dopune. I mislim da je stvorena jedna knjiga u kojoj ima barem 100 sjajnih biografija koje bi sutra mogle poslužiti kao sinopsis za cjelovečernji film ili čak i za neke televizijske serije. Što je vas posebno možda iznenadilo proučavajući evo 2000 biografija Nijemaca? Pa mnoštvo onih koji su potpuno zaboravljeni, a koji su stvarno bili pioniri, zaslužni za mnogo što šta. Moramo znati da doprinos Nijemaca, ljudi koji su njemačkoga korijena, dakle, samo da pojasnimo, velika većina ljudi koji se spominju u ovom biografskom leksikonu su se izjašnjavali kao Hrvati. Ali njihovi roditelji, njihovi preci, znamo odakle su došli, dakle, dolaze iz zemalja njemačkog govornog područja. Dakle, ostavili su toliko važan trag da možemo reći da su pokretači određenih čitavih djelatnosti u Hrvatskoj. Postoje čak i umjetnički stilska razdoblja kojih ne bi bilo da nije bilo Nijemaca. Recimo, barok u Hrvatskoj gotovo da ne bi postojao da nije bilo njemačkih majstora. Jednako tako možemo reći i za secesiju. Dakle, kad govorimo o umjetničkim stilovima. Gdje god pogledate, u koju god djelatnost zavirite, recimo razvoj medicine u Hrvatskoj, dakle, od 100 najvažnijih ljudi koji su utemeljili hrvatsku medicinu, garantiram da je 90 bilo njih njemačkoga korijena. Možemo to govoriti o arhitekturi, o umjetnosti u širemu značenju, u širemu prostoru. Također, kad se radi o tehničkim znanostima, mnoštvo graditelja, urbanista, arhitekata, dakle, koji su ostavili materijalni trag, kojega vidimo posebno, recimo, u središnjoj Hrvatskoj, on je neizbrisiv. Nije to samo Zagreb, to je i Samobor, to je Varaždin, to su i drugi gradovi, pogotovo gradovi koji su nekad bili komuniteti Vojne krajine, i Slavonski Brod, i Križevci, Petrinja, Sisak. Svi ti naši regionalni centri nose jedan snažan pečat u toj svojoj materijalnoj baštini njemačkih majstora, njemačkih graditelja. Jednako tako ova knjiga donosi i plejadu onih koji su sudjelovali u upravljanju Hrvatskom ili njenih sastavnica, od onih koji su bili visoki zapovjednici u Vojnoj krajini, njenih generalata, pa do ljudi koji su se istaknuli u austrijskoj, kasnije austro-ugarskoj vojsci, kasnije u vojsci Kraljevine Jugoslavije, ali onda isto tako i u vojskama za vrijeme kvislinškog režima i okupacije, pa i poslije rata. Recimo, među herojima Jugoslavije postoje 4 Nijemca iz Hrvatske. Dakle, narodni heroji Jugoslavije i istaknuti antifašisti također su bili njemačkog porijekla. Dakle, nisu samo bili kao što se u nekakvom vladajućem narativu hrvatske, odnosno jugoslavenske historiografije nakon Drugog svjetskog rata pokušalo nametnuti, dakle, kroz onu prizmu kolektivne krivice, da su zapravo Nijemci bili samo isključivo na strani mračne sile, na strani okupatora, na strani kvislinga. Je li se upravo u to vrijeme Jugoslavije etiketiranjem Nijemaca, kao što ste rekli, je li se pokušao zatrti njihov doprinos? Apsolutno. Višestoljetni doprinos. Apsolutno. Dakle, zbog 4 godine iskustva, krvavog iskustva okupacije i nezavisne države Hrvatske, pokušalo se prebrisati 800 godina povijesti i njihovog doprinosa. To naravno ne uspijeva, ali
Prešućivanje je najsnažniji oblik, dakle, negacije, nečije negacije. Moramo znati da svi ti silni velikani koji su utkali se, pogotovo recimo u formativno razdoblje stvaranja suvremene hrvatske nacije. Dakle, govorimo o hrvatskom narodnom preporodu, govorimo o drugoj polovici 19. stoljeća, govorimo isto tako o početku 20. stoljeća. Dakle, vi ne možete izbrisati opuse tako važnih ljudi kao što su August Šenoa, Josip Juraj Strossmayer, pa i Ban Jelačić po majci je bio Njemac. Ja u ovoj knjizi navodim čitavu plejadu ljudi kojima su majke bile Njemice. Dakle, Ljudevita Gaja, pa sve do naših dana, dakle, ljudi koji su utemeljili hrvatsku filologiju, koji su bili ključni među dekanima hrvatskih fakulteta, rektorima hrvatskih sveučilišta, pokretačima najprije jugoslavenske, kasnije Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, najvažnijih nacionalnih institucija. Nije to lako izbrisati. Dakle, vi možete prešućivati, nametati neki narativ o kolektivnoj krivnji kako biste izbrisali njihovu materijalnu osnovu, kako biste ih protjerali, kako biste zapravo demografski uništili tu manjinu, ali materijalna i nematerijalna baština ostaju. Na kraju krajeva Njemci su uvelike pridonijeli i dali svoj obol i u Domovinskom ratu. Pa definitivno je ruka pružena od strane Njemačke značila Hrvatskoj jako mnogo u 1990. i 1991. godine i 1992. godine u vrijeme međunarodnog priznanja, u vrijeme kad je Hrvatskoj vladi trebala i velika tehnička pomoć kako bi država mogla se konstituirati u smislu moderne demokracije. I taj naš partnerski i prijateljski odnos, dakle, između Hrvatske i Savezne Republike Njemačke, traje i do danas. On se proširio naravno i na gospodarstvo i na mnoge druge djelatnosti i te veze kojima s jedne strane ulogu igra i ta mala nacionalna manjina u Hrvatskoj, kao i hrvatska zajednica koja živi u Njemačkoj, su važne, trajne i definitivno bez njih je Hrvatska drugačija. Ali u vrijeme onog najtvrđeg komunizma, toliki broj naših gastarbajtera otišao u Njemačku. Išli su trbuhom za kruhom, kao i mnogi drugi. Nemojte zaboraviti, mi nismo bili prvi. Prvi su bili Turci. Dakle, Turci su bili veća etnička skupina među gastarbajterima i s područja cijele bivše Jugoslavije su ljudi odlazili i stvorili su, dakle, jednu materijalnu osnovu koja je koristila svima. Uglavnom se radilo o ljudima koji su dolazili iz siromašnijih krajeva Hrvatske, pa je i sav taj novac koji je zarađen kasnije postao ovdašnji kapital. Dakle, odgojene su i mnoge generacije. Imamo već treću ili četvrtu generaciju koja se rađa u inozemstvu, prije svega u Njemačkoj, Austriji. To su nam zemlje koje su bile oduvijek zanimljive za te naše migracije prema središnjoj Europi. U svakom slučaju, veze su neraskidive, one su kulturne, one su opće civilizacijske. Uloga njemačke etničke zajednice u tih nekoliko stoljeća je bila toliko snažna, velika, opipljiva. Ona zapravo svjedoči i dan danas o srednjoevropskom karakteru Hrvatske, generalno uzevši. I ona između ostaloga i svjedoči o otvorenosti hrvatskoga društva, unatoč svemu što su šovinisti ili nacionalisti htjeli u prošlosti da se društva zatvaraju, da se prekidaju te veze, da se nasiljem prema nacionalnim skupinama zapravo zatvara društvo. To nije uspjelo. Hrvatska je uvijek bila otvorena i to vidimo i dan danas. Dakle, mi baštinimo tu svoju evropsku pripadnost, između ostaloga, zahvaljujući i doprinosu nacionalnih manjina. Koliko je duga sama povijest evo njemačke manjine u Hrvatskoj? Znamo, 800 godina živjeli smo u zajedničkoj državi. I odakle su Njemci koji su dolazili na područje Hrvatske? Jesu li došli baš s prostora Njemačke ili iz njemačkih govornih područja? Mi germansku ili njemačku prisutnost, jer morate znati, Njemci broje svoju povijest od početka praktički nove ere, kad je njemački knez Armin porazio one legije, varove legije u Teutoburškoj šumi. Dakle, njemačka povijest je 2000 godina stara. U tom smislu,
Možemo reći da još u doba, dakle, germanskih plemena, Franaka, tu prisutnost imamo dokumentiranu na području današnje Hrvatske. Dakle, i prije nego što su Hrvati službeno došli na ova područja, imali smo Germane u Istri. Istra je bila stoljećima germanska markgrofovija. Međutim, značajnije možemo govoriti o prisutnosti njemačkog elementa od kasnog srednjeg vijeka. Dakle, od 13. stoljeća pa nadalje trajno na prostorima središnje Hrvatske. To su gradovi poput Zagreba, odnosno Gradeca ili Griča. To je Samobor, to je Varaždin. Isto tako u Slavoniji bilježimo još od one Kolomanove isprave, dakle u Vukovaru, prisutnost takozvanih gostiju. Intenzivira se prisutnost njemačkih trgovaca, obrtnika u vrijeme Ugarskog kraljevstva, ne samo ovdje, nego u čitavoj Ugarskoj. A onda treći val dolazi nakon velikih protuosmanlijskih ratova, kada se oslobađa Panonija i kada se mora naseliti ogromno područje da bi ga se branilo. Dakle, mi u kontinuitetu pratimo tu prisutnost Nijemaca punih 800 godina i vjerujte da doseljenika je bilo od sadašnje Belgije, nekadašnje Austrijske, Nizozemske, Švicarske, pa do Baltika. Dakle, iz svih tih područja. Najveći broj doseljenika u najmasovnije doseljeničko vrijeme, a to su oni doseljenički valovi 18. i 19. stoljeća, iz južno-njemačkih i zapadno-njemačkih zemalja i naravno područja Austrije. Vratimo se malo na sam grad Zagreb. Kada dolaze prvi Njemci, koliki trag ostavljaju Zagrebu? Kasni srednji vijek je vrijeme kada njemačka zajednica je u Zagrebu toliko jaka da daje i gradske suce. To je pretača današnjega načelnika. Dakle, njemačka zajednica je vrlo snažna na Griču. Isto tako postoji čitava ulica koja se zove Nemška Ves, u kojoj su Njemci uglavnom postolari. Njih prepoznajemo putem nekih specifičnih u to doba, dakle, obrta. Ta se prisutnost nastavlja i kasnije. Nešto je slabija, recimo, u 16. i 17. stoljeću. Onda se stvar ponovno mijenja. Onda u Zagrebu je ponovno njemačka zajednica vrlo, vrlo jaka. Daje ne samo gradske senatore i gradske suce, nego isto tako osniva se i njemačka građanska četa, koja se tek u doba bana Jelačića utapa u Jelačićevu vojsku. Građanstvo Gradeca govori njemačkim jezikom, dominantno ono koje je obrazovano. Hrvatski jezik se etablira kasnije i dan danas imamo dvojezične natpisne ploče na ulicama na gornjem gradu gdje su njemačke pisane goticom, a hrvatske latinicom. Ta prisutnost ne izvire samo iz činjenice da smo mi, dakle, da je grad Zagreb slobodni kraljevski grad u koji se doseljavaju ciljano obrtnici, trgovci iz njemačkih zemalja, već se radi i o upravnim vezama. Dakle, u doba germanizacije, pogotovo u doba Josipa II. Pa i kasnije, ovdje pristižu mnogi službenici koji se zapošljavaju pri vladinim institucijama koje su, dakle, nakon ovog velikog požara u Varaždinu preseljene i kada Zagreb postaje definitivno glavni grad Trojedine kraljevine. To se kasnije osnažuje naravno i stvaranjem velikog vojnog garnizona, odnosno glavnog zapovjedništva čitave vojne krajine. Osnažuje se i kasnije kada vojna krajina se integrira koncem 19. stoljeća. Ali možemo reći da je, dakle, razdoblje druge polovice 19. stoljeća i prve polovice 20. stoljeća razdoblje u kojemu je utjecaj njemačke kulture pa sve do politike definitivno najjači. Koliko je danas evo Njemaca u Zagrebu? Malo, tek nekoliko stotina. Dakle, oko 500, to nije ništa. Međutim, mi znademo za veliki broj takozvanih kripto Njemaca. To su, dakle, ljudi koji imaju njemačko porijeklo,
Dakle, čitava povijest Njemaca u Hrvatskoj je asimilacijska povijest. Od prvih dana, dakle, broj onih koji su se asimilirali u odnosu na one koji su se samo integrirali je bio uvijek dominantno veći. I mi s tim nemamo problema, to je povijesni naprosto proces koji je nezaustavljiv. Ali hoću reći, i dan danas nekoliko desetaka tisuća Zagrepčana zna za svoje njemačko porijeklo, odnosno porijeklo svojih roditelja ili jednoga od roditelja. Mnogi će vam i dan danas reći iskustva sa svojim bakama, prabakama koje su... Evo, jučer me jedan prijatelj nazvao da mi kaže da posjeduje nekoliko stotina knjiga na njemačkom jeziku, od kojih su neke vrlo, vrlo stare, i moli me da ih preuzmem jer je to ostavština od njegove bake. Osim u Zagrebu, gdje je Njemaca još? Gdje ih je najviše u Hrvatskoj? Naravno da ih je najviše u Slavoniji još uvijek, i Osijek je središte i sjedište našega hrvatskog njemstva. Ne od jučer, već zadnjih 200 godina. Dakle, Slavonija i Baranja je prostor u kojem ih je živjelo najviše, pa ih je onda najviše i ostalo. Postoji naravno i taj trend zadnjih nekoliko desetljeća da nam raste broj Njemaca u primorskim županijama. Nekad se radi o doseljenicima s kontinenta, ali nekada se radi o njemačkim zetovima i snahama koji su došli ovdje, ženili se, udavali, žive tu i dio su našega društva. Ulazak u Europsku uniju je zapravo otvorio te granice i omogućio svima da živimo pod istom kapom. A ulazak u Schengen, kojemu se nadamo vrlo skoro, će omogućiti da i cirkuliramo lakše. Rođeni ste u Splitu, dugi niz godina ste u Zagrebu. Kako su vas te dvije sredine oblikovale? Jako mnogo. Split je jedan užareni lonac temperamenta. Kako ste sačuvali taj zapravo tu pripadnost njemačkoj zajednici? Evo, taj osjećaj. Dakle, uvijek vam je rodni kraj, dakle, zavičaj. Vrlo formativan, ostavlja na vas duboke tragove, ne samo u tome što volite jesti, nego i u mnogim kulturološkim elementima vašeg identiteta. Međutim, ja sam tu kontinentalac, najprije u Zagrebu, onda u Velikoj Gorici jako, jako dugo. I naravno da svi mi imamo u sebi različite korijene, različite identitete. I to nije nikakva smetnja. Kao što je ova knjiga govori, mnogi od ovih ljudi su naša kopča. I bez problema mogu ih svojatati, i recimo neke od njih Česi, Židovi, Talijani, Mađari, Slovenci, zato što su tih različitih identiteta, pripadnosti i doprinosa, pa tako i mi na našoj nekoj pojedinačnoj razini, preko svojih baka, djedova, predaka, i njegujući zapravo tu različitost, stvaramo mogućnost bogatstva. Ja kažem da su mnogi Njemci i mnogi ljudi iz ove knjige zapravo blago i blagoslov Hrvatske. Jer recimo jedan Eden von Horvat je jednako i Čeh i Mađar i Hrvat i Njemac. Kako biste mnogim ljudima koji su u ovoj knjizi sutra mogli reći da su samo nešto, kada su oni bili sve? Jer nije samo riječ o porijeklu, nego i djelovanju. Imate jedan fantastičan slučaj čuvenog opernog pjevača Franje Stazića. Njega je Alojz Fleischer, odnosno Mesarić, kako ga je preimenovao Dimitrija Demeter, doveo u Zagreb i rekao: ovaj momak sjajno pjeva i ja vam ga preporučam za buduću karijeru. Vodite računa o njemu i radite s njim da razvije se kao dobar operni pjevač. Dakle, taj čovjek je nastupao i u prvoj hrvatskoj operi Ljubav i zloba. U Hrvatskoj je nastupao kao Franjo Stazić. Međutim, izvornog imena čovjek je bio Franz Steiger. U Austriji i Njemačkoj su ga znali tako, a kad je nastupao u Mađarskoj, onda su ga poznavali kao Ferenca Stegera. A kad je otišao u Češku, onda je postao František. I on je sastavni dio nacionalnih kultura svih tih zemalja. I svi s punim pravom možemo reći da je Franjo Stazić naš operni pjevač. Bez obzira da li mi kažemo Franjo, on je František, on je Ferenc. Takvih je slučajeva bilo jako, jako mnogo. Bez obzira da li se radi o ljudima koji su doseljavali ili odseljavali, ili koji su paralelno djelovali. Mi imamo to čudo da je u Zagrebu živjela i djelovala jedna Tila Dirije,
potpuno zaboravljena žena, najveća njemačka glumica 20. stoljeća. Takvih slučajeva gdje god se okrene. Gospodine Richenberg, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Bilo je to sve u ovotjednom izdanju emisije. Do sljedećeg puta, srdačan pozdrav.